Međutim, uvaženi zastupnik je do prekjučer bio član jedne liberalne stranke. Liberalne stranke koja sindikalna nije. Moja stranka se kritizira radi toga što je navodno hladna prema sindikatima. Ja mislim da je konstruktivna jer čeka nas teško vrijeme i teški pregovori. Ali kada karijerni sindikalac koji u životu ništa osim toga radio nije, ovdje proziva kao da je napisao 5 doktorata po stavkama iz programa Vlade. To je njegovo pravo, ali neka se zna da je bio član liberalne, ne ljudski, ne volim politički populiste. Užasno me to smeta i svaki puta kada ih čujem ja ću reagirati. Pa makar na vlastitu štetu. Dakle, dojučerašnji smjerni liberal, član stranke koja je obilježena time da je pa možda malo i elitna, sigurno nije sindikalna, je nakon 20 godina plodne sindikalne karijere svoju toplu postelju našao upravo u liberalnoj stranci. I nakon što je prestao biti predsjednik kluba te liberalne stranke, koja nema nikakve veze u svom programu i djelovanju s onim što on sada zagovara i čime ljudima maže oči, postao je ponovno ono što je bio cijeli život. Jedan legitimni agitator. Dajte njemu da vodi, pa ćete vidjeti kako će ispunjavati svoje obećanja. Ovo nije način standardnog obraćanja, ali to je nažalost jedini jezik koji neki ljudi razumiju. Onog trena kada ga je stranka stjecajem političkih okolnosti smijenila sa mjesta predsjednika kluba gdje je zagovarao liberalne i neoliberalne ideje, jer to je program te stranke, a on je bio predsjednik kluba, sjetio se da bi bilo dobro postati ponovno sindikalac. Potpuno legitimno, nekažnjivo, čisto u kazneno-pravnom smislu, ali u etičkom smislu dvojbeno. S obzirom da nas sve određuje što smo radili, odakle dolazimo, kamo idemo i kojim putem se krećemo, hrvatska javnost ovo mora znati. Je li ovo što sam rekao istina? Sad ćete mi u replici odgovoriti, uvaženi kolega, je li to istina ili sam ja pobrkao neke lončiće. Ali ja duboko vjerujem, a vjera u neke vrijednosti je važna u politici, da govorim istinu i da javnost to mora znati. Da znaju ne samo što im se prodaje, nego ko stoji iza pulta i kaj je ispod pulta. Hvala lijepa. Na vaše izlaganje, poštovani predsjedniče Hrvatske vlade, prijavljena je replika poštovanog zastupnika Dragutina Lesara. Izvolite. Hvala lijepa predsjedniče. Pa moram reći da sam iznenađen i žao mi je što je ova rasprava pretvorena u raspravu meni, jer se ne glasa u povjerenju meni nego članovima Vlade, ali to je izbor premijera. Pročitao sam program Vlade i iznio podatke za koje je premijer rekao da su točne. I rekao da je to bila politička rasprava. A kakva je trebala biti? Nego politička. Je li usporio išta od onoga što... Jesam možda krivo citirao program Vlade? Iznio netočne podatke. Rekao je da traži još vremena. Koliko? Nisam ja nijedan rok Vladi zadavao, oni su si rokove sami zadavali i javno objavljivali. Koliko vremena opet nije rečeno im treba. A poštovani gospodine predsjedniče Vlade, prvo kad govorite o nečijoj radnoj i političkoj karijeri, bilo bi korektno da govorite istinu. Radio sam u industriji daleko više nego vi imate staža ukupno. U sindikalnom pokretu bio sam nepunih 5 godina, ne 20. Vidite što znači kad sami ne čitate nečije životopise, nego vam vaši volonterski PR-ovci daju krive informacije. Što se tiče moje bivše stranke s kojom se nikad nisam javno svađao, ni jednu riječ lošu o njima rekao, niti ću ikad to napraviti, niti pak u jednom pojedincu iz njihovih redova, jer se držim tog načela i principa, samo kratko. Kad oni doista jesu postali čvrsta liberalna stranka, ja sam otišao. Ali nije na vama da sudite što ja radim. To su i na izborima dio biračkog tijela prosudio. I na ovim lokalnima će opet građani imati mogućnost dati svoj sud. Dakle, nije bitno da li građani Hrvatske vjeruju meni. Zabrinite se za njihovo povjerenje vama, ne meni. Lijepa. Odgovor na repliku. Predsjednik Vlade.
Zoran Milanović. Možete iz klupe slobodno. Izvolite. Evo odavde ću, jer ovo je prvi odgovor na repliku po ovom novom sistemu. Dakle, ja sam rekao da sve što ste naveli brojčano stoji. Volio bih, jer to je bitan dio političkog dijaloga i diskursa, da ste i vi meni nešto predbacite mi moju nevjerodostojnost. Tu sam, čekam, prištopat ću na bedro, na prsa. Samo mi predbacite, dakle, recite mi da sam bio nepristojan, da sam bio, možete mi dobacivati, ja vama nisam. Da sam lagao. To sam očekivao da mi kažete. Vi ste citirali brojke, u redu, super. Što se tiče vašeg staža i vaše karijere, govorite i vi o mojoj, da se nisam vruć vode napio. Ne znam, radio sam 12 godina u državnoj službi. Imao sam nekakvu dobru karijeru, ali sam radio posao. Ja sam govorio o vašoj političkoj vjerodostojnosti. Ona je za mene krajnje upitna. Krajnje upitna. Birači su odlučili i na sljedećim lokalnim izborima vi ćete dobiti vjerojatno još više glasova nego ranije. I moja dužnost je da upozorim na tu neozbiljnost. Ovo će proći. Ljudi su skloni takvim stvarima povjerovati. Ali kad govorimo o vjerodostojnosti, evo prigodno, s obzirom da se danas potvrđuje prva potpredsjednica Vlade. To je osoba koja 20 godina govori i radi isto. Nekima se ne sviđa. Vi niste ta kategorija. I zato se s tim nemojte uspoređivati. Ja o sebi govoriti neću. To su stvari koje javnost mora čuti. Populizam ne volim, smatram ga opasnim. Vaš je lijevi odjednom bio liberalan. Nije bio nikakav. Vaš je lijevi nije zdrav. Sljedeće o čemu ćemo razgovarati, to je samo najava, je ono na čemu uporno inzistirate, a to je Zakon o referendumu, odnosno izmjena uvjeta za referendum. Radujem se toj raspravi, radujem se tome što ću moći objasniti neke svoje prethodne stavove, ono što se dogodilo u izmjenama Ustava u međuvremenu i onome što vi u stvari predlažete, pa ćemo vidjeti tko je principijelan, tko ima zdrave namjere, tko razumije šta je predstavnička demokracija, a tko želi, dakle, terorizirati voljom manjine, ne većinu, nego cijelu naciju. Jer podsjetit ću vas, i time ću završiti, da prema izmjenama Ustava odaziv na referendum više nije preko 50% birača, nego bilo tko. Drugim riječima, 50 ljudi može odlučiti referendum. Drugim riječima, svaki puta kada jedna, kako što vi predlažete, manjina zaželi, završavam, cijela nacija, politička nacija, mora ići na referendum. Ovo je samo uvod, jer ste mi dali šlagvort da vam najavim tu raspravu koju se radujem, jer ja nisam populist. Neki kažu da sam bahat. Hvala lijepa. I sad završavam jer mi isteklo vrijeme i to ispričavam se. Dakle, svaki put ću vam ovako reagirati. Ne budete se izvukli. Hvala lijepa.